Zanima me kako su se ljudi prije odjevali u Pleternici? Znam ja jednog gospodina koji to sve zna. Hajdemo za mnom. To je taj gospodin koji sve zna. Dobar dan, djeco. A kako su se to nekoć ljudi odjevali u Pleternici? Ljudi su nekada u Pleternici i okolice Pleternice nosile zapravo domaću narodnu nošnju koje su izrađivale ženske članice obitelji. Materijal od kojih je napravljena ta narodna nošnja najčešće je bio pamuk od kojeg se izrađivala svečana narodna nošnja, dok je lan i konoplja se upotrebljavala za radnu odjeću. Muškarci su na glavi obavezno nosili neko pokrivalo, najčešće je to bio šešir, odnosno kako se kod nas govorilo kapa. Žene su najčešće nosile pletenice ako se radi o djevojčicama, dok su djevojke za udaju najčešće nosile jednu frizuru koja se naziva perčin. Kada se udaju, žene povezuju glavu maramama, a na nogama su i muškarci i žene nosili opanke koje je izrađivao opančar, jedan čovjek koji je tu obuću izrađivao od kože. Međutim, u Pleternici su živjeli i bogatiji ljudi i trgovci. Ti ljudi nisu nosili narodnu nošnju, nego su zapravo kupovali kupovna odijela u velikim gradovima. Muškarci su nosili sakoje ili hlače, dok su žene nosile dugačke, široke haljine. Zašto se više ne izrađuje domaća narodna nošnja? Danas se više ne nosi narodna nošnja jer više nema potrebe za tim. Naime, promjenom načina života, modernizacijom, ljudi su shvatili da je zapravo takav proces nepotreban i skup. Odjeća je postala jeftinija, a od kraja nekih Drugog svjetskog rata ljudi su počeli zapravo biti gledani kao radnici. To jest počeli su raditi u industrijskim postrojenjima i u takvom okruženju, na takvom poslu, ta narodna odjeća više nije bila prikladna. Tako da su ljudi počeli kupovati odjeću u gradovima i tako su zapravo i odbacili narodnu nošnju. Postoji li razlika između pojedinih sela u nekadašnjem odjevanju? Razlike postoje, čak između svakog sela su nekada postojale razlike u odijevanju, pa makar i najmanjeg nekog dijela narodne nošnje. Ipak, ako ćemo uočavati baš onako temeljne razlike, postoje dva načina oblačenja. Naime, postojale su paurske narodne nošnje i graničarske narodne nošnje. Narodna nošnja sela Zagrađe, Bučje, Drenovac i tako dalje naziva se graničarskom narodnom nošnjom. To je zato što je to područje bilo nazvano Vojna krajina. To je bilo područje uz rijeku Savu koje je služilo za obranu od Osmanlija. Narodna nošnja sela Pleternice, dakle iznad te Vojne krajine, naziva se paurskom narodnom nošnjom i razlikovala se od graničarske narodne nošnje. Kako je život tada bio na selu? Život na selu nije bio lagan, ali je bio lijep. Čovjek je živio u suživotu sa prirodom, ali je jako teško radio. Živjelo je u nekoliko kuća, čak po 50 ljudi. Dakle, bila je kuća tijesna, ali čeljad nije bila tijesna. A kako je živio i stanovao seljak iz okolice Pleternice? Na selu su bile karakteristične kuće sa domaćinstvima. U tim kućama počesto je živjelo 20-ak članova obitelji u nekoliko generacija, 3 ili 4 generacije. Domaćinstvo je bilo sačinjeno od gospodarskih zgrada u kojima se čuvala ljetina, to jest poljoprivredni urod. Počesto je u kućama živjelo i stoka zajedno sa ljudima. Ljudi su u gradovima počesto stanovali u građanskim kućama, što je bilo slučaj u Pleternici,
Građanske kuće imale su izloge i bile su veće od seoskih kuća. Međutim, Pleternica, kao što znate, tek nedavno je dobila status grada i samo je glavna ulica imala nekakav oblik gradski. Sve ostale dijelove Pleternice karakteriziralo je seoski način života, život sa kravama i svinjama i u narodnoj nošnji. Je li bio dobrog zdravlja? Seljak iz okolice Pleternice i same Pleternice, unatoč idealiziranoj slici koje imamo danas da je sve nekad bilo puno ljepše i zdravije i bolje, on ipak nije bio toliko dobrog zdravlja, što možemo zaključiti iz nekoliko novinskih članaka od prije 120 godina. Naime, čovjek je, kao što sam rekao, živio u suživotu sa životinjama, u kući zajedno sa životinjama. Taj zrak u kući nije bio pretjerano čist, kuće su imale male prozore, nije se provjetravala, vrlo često taj seljak je sve svoje fekalije izbacivao na dvorište i to se sve nalazilo uz njihov bunar u njihovom dvorištu, dakle pio je jako nečistu vodu. Ma jel pio? Možemo reći da je i puno pio. Naime, nakon teškog i napornog dana, seljak je volio taj svoj rad naplatiti pićem, pa je onda bilo puno i nasilja. Upravo na tim problemima nehigijene, alkoholizma, radio je čovjek iz okolice Pleternice, iz Brodskog Drenovca, koji se nazivao Andrija Štampar. On je bio čovjek svjetskog glasa, utemeljio je Svjetsku zdravstvenu organizaciju i radio je na terenu, organizirao je edukacije po selima i usavršavao zapravo tadašnjeg seljaka da postane moderni čovjek. Hvala vam na ovim odgovorima, danas smo puno naučili. Hvala vama što ste me ugostili, imali ste odlična pitanja i nastavite pitati dalje.